Pa u principu svako doba godine ima požara, samo su uzroci požara u zavisnosti od toga kad se šta više radi. Sad zimi se dosta loži, greju se prostorije, koriste se razne grejalice i razna ložišta i onda to bude više uzrok. U letnjem periodu imamo više požara na otvorenom prostoru. Ali ono što je bitno, za svaki od tih perioda ljudi moraju da budu svesni svoje obaveze da sprovode preventivne mere. Bez čuvanja našeg prostora i naše imovine i naših života mi ne možemo biti bezbedni, zdravi i srećni. Znači, dimnjak mora da se čisti, da se dobro očisti, da bude kvalitetan, dobro izgrađen, ispravan, neoštećen, ali mora da se čisti. Tamo kad mi sad imamo situaciju da se svašta loži, u peći se svašta ubacuje i dimnjak se začadi brzo, ta čađ je goriva, ona se zapali. Znači, to je osnovno. Drugo, mi na tavan imamo svašta u blizini dimnjaka, u blizini mjesta tog koje se greje. Imamo puno raznih i sve što nam ne treba, naravno da ćemo negdje ili u nekakve šupe ili na tavan skloniti od očiju, ali to sklanjanje mora da bude na bezbednom rastojanju od onog što se greje. Da li se radilo o grejnom telu, da li o dimovodnom kanalu, da li se radilo o električnim instalacijama, o razvoju grejalice i te peći, to mora da bude ispravno i mora na pravilan način da se koristi, da se poštuje uputstvo proizvođača, da popravke vrše, da se vrše remonti, popravke, pregledi, da to vrše stručna, dobro obučena lica i da to kvalitetno urade.